Hrvatske suvereniste obično nazivaju desničarima. Manje je primjerice poznata činjenica da sam ja 17 godina kod sebe na poslu bio sindikalni povjerenik. Uostalom, Isus je rekao, vrijedan je radnik plaće svoje. A Sveti Pavao je čak rekao, tko ne radi, neka i ne jede. Dakle, prema kršćanskom učenju, rad temeljno određuje čovjeka. Rad je izrazito važan i vrijedan i jednako tako je važna i vrijedna pravedna plaća za taj rad. Nažalost, danas u Hrvatskoj se pošteni radnici susreću sa uhljebima, susreću se sa velikim brojem ljudi koji posao dobivaju preko veze, političke veze sa šefovima koji nisu sposobni, ali su politički postavljeni pa su vrlo često i bahati. Složit ćemo se svi da to treba promijeniti. No, kako to promijeniti? To mogu promijeniti samo ljudi koji su pokazali da su se spremni odreći bilo kakve pozicije i beneficije radi poštenja, koji osjećaju bilo radnika, koji osjećaju vrijednost rada i koji su u konačnici pošteni. Zato, dragi radnici, dragi radnice, sretan vam 1. svibanj, praznik rada, sretan vam 1. svibanj, blagdan Svetog Josipa radnika.